Da, a kako doći na olimpijske igre? Imaš neku normu ili... Da, jiu-jitsu nije olimpijski sport. A nije? Imamo sportske igre, to su biti kao olimpijske igre neolimpijskih sportova. Na to se ide, ja još nisam išla. Čekam, pošto oni svake druge igre su druge kategorije, nisu ni sve kategorije. Tako da je to nešto, od 2028. bi trebale biti i jiu-jitsu na olimpijskim igrama, tako da ja vjerujem taman do tad da ću se boriti. I eto, možeš... Ako se to tak odvija, jel? Ima još vremena do toga, ali... Da. Gdje si sve putovala sa repom? Sa repom pa posuda, u principu po Europi najviše, to stvarno ne znam gdje nisam bila. I nešto ovako što mi je baš bilo najdraže prošle godine, taj Abu Dhabi gdje sam bila treća, znači Emirati. To je bilo svjetsko prvenstvo u jiu-jitsu. To je bilo tamo lijepo negdje. To je bilo 11. mjeseca, tamo kupanje u moru, sunce, plaža, pjesak.